ta situacija sa osnovicom i sa plaćama dužnosnika je već dugo na dnevnom redu. Niko se naravno to ne usudi mijenjati, jer je naravno u Hrvatskoj to bilo najgore od najgorega da povećate plaće dok ste na vlasti dužnicima. Ono što se počelo događati, s obzirom da smo mi vlada za razliku od SDP-a koja nije dizala plaće radnicima, pa ni državnih i javnih službi, vlada u kojoj smo digli za više od 30% plaće državnim službenicima, imate situacije da su plaće službenika po pojedinim ministarstvima veće nego plaće čelnika tih tijela, tj. Ministara. Veće. Ne kažem da su ljudi ne rade i ne zavrijeđuju tu plaću, ali to nije normalno. Niti je to normalno, niti je dobro. Ono što se ovdje predlaže, i to dolazi od strane ministra uprave, dakle smo pravosuđa, ministra Malenice, da se samo podigne osnovice i da ta osnovica kako bude rasla službenicima, rasti i dužnicima.